kćeri moja, dobro je sjeme koje se sije u suzama, ali križ neće nikad premašiti tvoje sile. Nisam li nazočan? Bdijem i srce mi osluškuje tvoje jece da ti priskočim u pomoć. Treba da otkaješ veo od odjeće kojom ću te zaodjenuti. Snovi iščezavaju u dimu, ostaje slatka stvarnost. Ona snažno živi u smirenoj duši. Što je istinito, ostaje zauvijek istinito. Bi li ti posumnjala u moju ljubav? Tvoje su te bojazni umišljanja. Hajde, pokloni mi svoj smješak. Toliki me odbijaju. Sjeti se da sam ja sok koji oživljava i hrani. Isuse.